Dame i gospođo, čitam i još uvijek ne vjerujem da je to istina. Trljam oči, suza suzu goni, ali od sreće, jer izgleda da ćemo dobiti još jedan nov i modern stadion u Hrvatskoj. Cijena cijelog projekta trebala bi biti oko 20 milijuna eura, koji su osigurani iz gradskog proračuna, a ljudi se nadaju i da će UEFA tu ući s nekom lovom s obzirom na to da će to biti stadion četvrte kategorije po UEFA-nim propisima na kojem će se moći igrati europske utakmice, na kojem će moći igrati i hrvatska reprezentacija. E sad će tu doći do problema jer će neki reći zašto sa državnom lovom se radi stadion, ali u ovom slučaju je to možda čak i jako logično jer stadion i okolica su na gradskom zemljištu, vrlo skoro će se riješiti imovinsko-pravni status, tako da će grad Zagreb biti vlasnik ovog stadiona, pa će tu vjerojatno biti nekih popratnih sadržaja gdje će i grad opet nešto zaraditi, iznajmljivat će neke poslovne prostore, vjerojatno stadion će izvana nalikovati na stambene zgrade sa zelenilom, baš i lijepo ovo izgleda, gradit će se i neki novi gradski trg uz Kranjčevićevu ulicu, te multifunkcionalno parkiralište koje će kad nema utakmica koristiti građani za rekreaciju jer će na njemu biti malo nogometni, teniski i košarkaški teren. E to jedva čekam da bude da odemo odigrati neki hakl na Kranču na tom parkiralištu ispred stadiona. Mislim da bi to bilo baš fora, pogotovo da se opet vrati, da se svake nedjelje ko što se prije igralo, da i mladi i stari dolaze na taj hakl prije nedjeljnog ručka. Kad smo već na ovoj temi Kranjčevićevi, kad sam već našao neke zanimljive članke, da se vratimo malo u povijest, kaže izgradnja stadiona započela je 1910. godina za potrebe Konkordije, izgradnja igrališta na Tratinskoj cesti, današnji stadion u Kranjčevićevoj, tada najvećeg u Zagrebu, završena je 1921. Stadion od zadnjeg uređenja 2018. kad su postavljene stolice na istočnu tribinu i postavljen novi hibridni travnjak ima kapacitet od 5350 sjedećih mjesta, a prva utakmica odigrana pod rasvjetom na tom igralištu Konkordije dogodila se 1931. Pa imamo zanimljiv slučaj iz 1987. kada je grom pogodio prve stadionske reflektore u ovom dijelu Europe. Tako piše i onda su tek nakon 21 godinu 2008. stavili nove reflektore.